Svjetlo može biti meko, oštro, nostalgično, pa čak i sjetno. Da bi to postigli, treba odabrati pravu boju svjetla. No nije zanemarivo ni kakve ćete svjetljike odabrati. Birate li visilice, njih treba znati postaviti na pravu visinu. Viseća lampa može biti zanimljiv izbor za gotovo svaku prostoriju, pod pretpostavkom da neće narušavati funkcionalnost prostora. Visilice u dnevnoj sobi koje nisu iznad nekog stola ili ormara, načelno se postavljaju na visinu 2,10. To je neka zadovoljavajuća visina za većinu pučanstva, tako da niko ne zapinje za tu visilicu, dok iznad stola je princip drugi. Ako se radi o blagovanskom stolu, onda je princip da se visilica spusti toliko nisko da svijetli samo na hranu, a ne i na ljude koji su okolo, zato jer je od refleksije koja se dobiva pritom dovoljno svjetla da se vide svi sudionici za tim objedom. A ako se radi o stoliću za kavu, recimo u dnevnoj sobi, onda je priča mrvicu drugačija. Tu se obično stavljaju skulpturalne visilice koje su svojom formom zanimljive, dopunjavaju interijer, raskošne ponekad i tako dalje, ali u svakom slučaju daju jedan dojam stila, luksuza, klase i tako dalje. E sad, ako su one baš masivne, obično se na dijelu boravka koji se tiče televizora, obično se postavljaju na visinu da je iz trosjeda komotno gledati televiziju. Da visilica ne smeta u toj vizuri. A ako se radi o velikim dnevnim boravcima, što je ponekad slučaj, tada je obično jedan dio boravka namijenjen gledanju televizije, dok je drugi dio namijenjen čitanju, meditaciji uz kamin. U tom slučaju, kad je u pitanju kamin, visilica može doći vrlo nisko, tako da zaista dominira prostorom, dok onaj dio prema televizoru ostaje pravilo koje sam rekao malo prije. Za blagovanski stol je otprilike od 60 do 80 cm visina visilice. To je nekakav optimum, to je nekakva idealna visina. Za stolić za kavu, dnevni boravak, dakle to je nekakvih 80 cm do metar visina. I to su nekakva pravila koja su visina visilice u slobodnom prostoru, kao što sam rekao je 2,10, zadovoljava većinu ljudi. Košarkaši će si staviti malo drugačije, ali mi normalni ljudi ipak prolazimo ispod 2,10. To su neka opća pravila. Budući su razine stropova različite, baš kao i visina namještaja te ukućana, Skansi preporuča da je najbolje eksperimentom, koristeći ukućane, utvrditi koja je to visina koja vama najbolje odgovara. U zadnjih 10 godina jako je popularno umjesto svjetiljke na noćnom ormariću uz krevet, tuda vješati visilice. I to je vrlo atraktivno. Tih visilica ima raznih dizajna, dimenzija, snaga i tako dalje. Nekakva osnovna pravila su, ako visilica daje svjetlo na sve strane, onda ona treba biti negdje na visini 30 cm od razine kreveta. A ako daje svjetlo samo prema dole, onda treba biti na 80. Jer tada će svjetlo koje daje biti dovoljno da nekog s te strane leži čita knjigu, recimo. A da pritom ne smeta onom drugom u krevetu. Kad se u jednom prostoru nalazi više svjetljiki, nikako ne bi trebalo zaboraviti na estetiku. Ako se radi o velikom dnevnom boravku, nikakvih nema pogrešaka ako su visilice različite, ali iz iste familije. Tako da se vidi da one imaju neku sličnost, imaju neku zajedničku osnovu. Dakle, jedna može biti blizu stropa, druga može biti jako ovješena, jako nisko. Ova kraj visoko uz strop može biti ogromna, a ova druga može biti manja koja visi. I tako, ali nekakvu pripadnost i kolorističku i geometrijsku bi trebalo pronaći kao zajednički nazivnik, tada je u stvari interijer složen u balansu. To nije feng shui, da se razumijemo, ništa od toga, ali tada jedan složeni prostor odiše mirom, balansom, odiše jednom trezvenošću prilikom projektiranja, odiše jednim ukusom i zaista definira prostor kao prostor koji je dobro, precizno, detaljno osmišljen prije nego što je predan korisniku.
Kod uređenja interijera rasvjeta se često bira na samom kraju, kada je već i budžet pri kraju. A rasvjeta nije samo estetika, već ima i snažan psihološki utjecaj. Zato je preporuka angažirati stručnjaka koji će vam svaku svjetiljku u prostor staviti promišljeno. Važna je stvar da ljudi ne ignoriraju smjer svjetla, boju svjetla, distribuciju, dakle da li na sve strane svijetli svjetiljka ili svijetli samo u nekim smjerovima koji su određeni njenom formom i sastavom, jer tada ona stvara različite scene. Svjetiljka koja svijetli na sve strane, ona će rasvijetliti prostor i vi ćete moći reći prostor se vidi. Jasno, ovisi o njenoj snazi. A ona koja je usmjerena prema dolje ili prema dolje i gore ili na stranu ili već prema tome, svijetli samo tamo gdje treba nešto naglasiti. Ali pritom ne treba zaboraviti da uvijek postoji refleksija. Znači dio svjetla će se odbiti natrag u prostor. Poput muzeja gdje načelno se rasvjetljavaju samo eksponati, a ne i prostor za ljude prolazni, jer od eksponata i previše svjetla se odbija tako da se ljudi vide kretati i niko ne zapinje za ništa. Svjetlo definira emocije više nego namještaj ili boja zidova. Ako želite dom u kojem ćete se opustiti, svjetlo mora biti pažljivo promišljeno i na dobroj visini.